8. mart. Postoji jedan dan u godini kada cvijeće postane izgovor, da se na trenutak prisjetimo nečije vrijednosti. U izlozima ga tada ima više nego inače, a grad miriše na pažnju. Ruke su nježnije nego inače, kao da drže nešto lomljivo, što bi moglo pasti i nestati. Na jedan dan poštovanje dobije oblik. Jedna stabljika, nekoliko latica, tiha ceremonija savjesti. Tog dana dostojanstvo stane u dlan. Ali dani imaju čudnu naviku. Ne zadržavaju se dugo. Poslije 8. marta uvijek dođe 9. Cvijet ostane na stolu. Voda u vazi se zamuti. Latice počnu zaboravljati zašto su ubrane. I dok se čini da je svijet isti kao jučer, negdje nečiji glas postane oštriji nego prije. Negdje se vrata zatvore, iza kojih šutnja traje predugo. Negdje neko pomisli da blizina znači vlasništvo, da ljubav znači posjedovanje, da ruka može biti granica. I cvijet ostaje, ali neke žene ne. Jer cvijeće ima još jedno odredište, još jednu naviku. Na kraju uvijek pronađe zemlju. Tamo ga niko ne drži, tamo ga polažu, između imena i godina koji su završile prerano. I tada isti cvijet, koji je jučer bio poklon, postaje znak mjesta gdje je život prekinut. Ista stabljika, iste latice. Samo tišina. Tišina u kojoj majke šute. Tišina u kojoj stolice ostaju prazne. Tišina u kojoj neko izgovori ime koji više nema ko da čuje. Jer je neko povjerovao da ima pravo uzeti život koji nikada nije bio njegov. Možda ženama zapravo ne trebaju cvjetovi. Možda im treba svijet u kojem se poštovanje ne poklanja jednom godišnje, nego svakog dana bez ceremonije. Svijet u kojem cvijeće ostaje u njihovim rukama, a ne u zemlji iznad njih. Za žene koje nisu dočekale sljedeći 8. mart.